Ovaj događaj organiziran u sklopu hrvatskog predsjedanja strategijom Europske unije za Jadransku i Jonsku regiju je još jedan korak naprijed u našim naporima za povećanje prometne povezanosti i poticanje gospodarskog razvoja u regiji. Bit suradnje među zemljama članicama EU-SAIR-a leži u poticanju povjerenja i zajedničkog djelovanja, što predstavlja istinsku dodanu vrijednost ove makroregionalne suradnje. Jučer je u Europskom parlamentu uspješno izglasana revizija uredbe o mreži TNT, a to ima ogroman značaj za našu zemlju. Najviše zahvaljujući upravo predsjedniku Vlade gospodinu Andreju Plenkoviću, Hrvatska je, osim uspostave ovog novog koridora Zapadni Balkan-istočni Mediteran, dobila i proširenje koridora Baltik-Adriatik sve do Splita i Rijeke, a luke Ploče i Split su uz luku Rijeka postale kor Europske luke. Ovo je jedna dobra atmosfera ovdje u ovom hotelu. Kada govorimo o povezivosti, onda se trebamo prisjetiti 99 godina. Prije 99 godina, 22. travnja, ovdje je nastao ovaj hotel. Zašto? Upravo zbog povezivosti. Zbog priljeva turista, bio glavni kolodvor, i vidite, mislim, taj značaj, taj simbol povezivosti koji je, koliko je toliko bitan i važan. Ovo što je rekao kolega Davorin, mi smo ovdje jako ponosni da možemo sudjelovati kroz ovu godinu. Bilo jako puno događanja, jako puno eventa koje smo organizirali kako bismo ovu evropsku strategiju Jadransko-jonsku za Jadransko-jonsku regiju učinili vidljivije. Transeuropska transportna mreža ključna je za funkcioniranje evropskog unutarnjeg tržišta. Ona omogućava konkurenciju i osigurava teritorijalnu koheziju. Naša revidirana mreža po prvi puta širi evropske prometne koridore i na susjedne države s novom ključnom poveznicom u vidu zapadno-balkansko-istočno-mediteranskog koridora, o čemu ćemo danas naravno tijekom jutra pričati. Time će po prvi put ova regija biti neposredna povezana sa TNT mrežom. Do sada TNT koridori samo su postance prolazili kroz ovaj dio Europe, i to mediteranski i baltički jadranski. Ova revizija bila je nužna kako bismo uzeli u obzir nove političke prioritete Europskog zelenog plana i strategije za održivu i pametnu mobilnost. I veliko mi zadovoljstvo da danas u biti možda prvi put dajemo adekvatnu vidljivost, ja bih rekao velikom političkom i diplomatskom i stručnom uspjehu kojeg smo ostvarili prigodom revizije mreže transeuropskih koridora, transeuropske mreže koja se usvojila u konačno Europskom parlamentu praktički ovaj tjedan. Znamo koliko smo napora uložili i prema komisiji, prema drugim članicama, prema parlamentu, bilo to zahtjevan posao, evo ova činjenica da iza mene krata, i da je Hrvatska i na ovom zapadno-balkanskom, istočnom mediteranskom, Baltik, Jadran koridorom, povrh toga mediteranskom i ovaj Rajna Dunav, govori o tome koliko smo strateški dobro pozicionirani.